Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Pitali ste kako je pravilno predsjednik uprave, član uprave, piše li se predsjednik velikim i član velikim početnim slovom i kako se piše uprava. S obzirom na to da je riječ o imenu, odnosno o upravi nekog poduzeća, onda se uprava svakako piše velikim početnim slovom. Na primjer, uprava Filozofskog fakulteta. Uprava će biti napisana velikim početnim slovom, zatim filozofski velikim početnim slovom i fakultet malim, jer je to institucija, a uvijek prvu riječ institucije pišemo velikim početnim slovima. Međutim, predsjednik uprave piše se malim početnim slovom, također i član uprave. Dakle, u potpisu bit će ime i prezime i nakon toga njegovo zanimanje, a to je član uprave, član će biti napisano malim početnim slovom, predsjednik također, a uprave velikim početnim slovom. Predsjednik pišemo velikim početnim slovom jedino kad se odnosi na predsjednika Republike, odnosno na državnog poglavara koji je predsjednik i kada stoji bez njegova imena i prezimena. Naš predsjednik je Zoran Milanović, pa u rečenici naš predsjednik je rekao to i to, onda ćemo predsjednik napisati velikim početnim slovom, a u rečenici naš predsjednik Zoran Milanović rekao je to i to, onda ćemo predsjednik napisati malim početnim slovom jer stoji uz ime i prezime. Drugo pitanje koje ste postavili jest kako je pravilno maslinovo ulje ili maslinino ulje. Mnogi to pitaju jer kažu imenica maslina jest imenica ženskoga roda, zašto je onda pridjev koji se tvori od te imenice muškoga roda? Je li dakle pravilno maslinino ili maslinovo ulje? Pravilno je maslinovo ulje, iako je riječ o biljci čije je ime ženskoga roda. Zašto je pravilno maslinovo? Zbog toga što se zapravo misli na plod drveta masline i drvo je maslinovo drvo, prema tome plod drveta jest maslina, ali je maslinovo ulje koje je dobiveno od ploda drveta masline. Također, jedan od razloga zbog kojeg tvorimo maslinovo, a ne maslinino ulje jest i taj što maslina može biti i žensko ime. Tada se naravno piše velikim početnim slovom. Jedna moja draga prijateljica i kolegica upravo se zove Maslina i onda kad je riječ o njoj, kada je pridjev koji označava nju, odnosno kada je nešto što njoj pripada, onda sigurno ne bi bilo pravilno reći maslinovo, nego maslinino. To je maslinino djelo, to je maslinina knjiga, to je maslinin znanstveni članak. Slično kažemo i umjesto trešnjin džem ili trešnjin sok, kažemo ili višnjin, kažemo višnjev, trešnjev, jer je riječ o plodu trešnjeva i višnjeva drveta. A kad je riječ o ženskim imenima, onda su to trešnjina, bilježnica, višnjin, sastavak i sl. Hvala vam lijepa na praćenju, pratite nas i dalje i znajte da je pravilan oblik maslinovo ulje.